Evo. Izmakao se ti dobro. Ej, ništa, ja sam blizu njega. Nije nego zvuk. Ja, udario. Vidiš. Gledaj što bježeš. Čemejro, sto čemejro, ruke za pojasom, ruke za pojasom, a i sto čemejro. Ne volja me, majko natjerala, majko natjerala, a i ne volja. Moje poštovanje. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Pretpostavljam gospođa Meira. Jesam. Halilović je prezime. Halilović je prezime, Halilović. Tu gdje smo. I evo me na predivnom imanju i vili po istom imenu. Po istom imenu. To kad je bilo ono nekako registracija na brzinu, kako će, hajde zove se Vila Meira i tako. A inače Halilović je firma Halilović. A moram priznat, privuklo mi je pažnju ono Y u Meira. Meira, jeste. Da je čitljivo svima. Dobro. I da je znači, malo drugačije. I kad stranac dođe da jeste, lakše pročita. Da lakše pročita. Da. Gospodina nam nema. On je na putu, odsutan je opravdano zato što imali smo neki kvar nekom kombajnu pa tako. Da. Za one koji ne znaju, sad će mnogi pomisliti ovako lijepa dama i ovako imanje i kombajn. Ja, gdje je poveznica, mnogi će reći. Evo, odajte mi vi. Pa ne znam, mi se dugo bavimo privatnim poslom. Od 83. godine radili smo skupo uvijek ja i muž do tih naših nemilih događaja. Poslije opet. 2000. godine smo krenuli u organsku proizvodnju, što je važno naglasiti, ove naše livade, sve je organska proizvodnja, dakle, sve naše žitarice su organske, sad ću vam reći kako smo došli do tog. Počeli smo u početku samo niklo, ljekovito bilje, proizvodite tečna ulja i onda kako se širi biznis, sad ljekovito bilje, pa ćemo saditi žitarice, sadili smo žitarice, pa onda u organskoj proizvodnji u plodoredu. U plodoredu mora se imat plodored, mora se imat da se hrani, da bi biljke ne bi uzimale sve iz zemlje. Tako da smo došli da gajimo žitarice, da gajimo ljekovito bilje, da imamo povrće. I to bi bilo nekako to otkud, i sad kad imaju žitarice, imaju i traktor, ima i kombajn, imaju razne mašine za obradu, za preradu, tako da, eto, to je nekako naš neki put, mada čovjek kad ono kreneš tek, rekao bi, život te odvede. Ostaje cilj, pa tako, odvede te život na neku stranu. Ono što ćemo, evo, da otkrijemo, evo, u ovih kadrovima, sad dok izlazimo iz vaše vile, jeste i sama lokacija gdje se nalazimo, jedna predivna, jedna, pa ja moram reći, možda od najljepših za oko i ugodnih mjesta u Bosni i Hercegovini. Gdje smo? Evo, gospođo Meiro, vi nam odajte. Pa jeste, mi smo ovdje došli 2008. Već sam rekla da je organska poljoprivreda, onda su nam trebalo neko mjesto gdje bili smo u Vogošći, živjeli u Ilijaša, bili u Vogošći. Trebalo nam je negdje da neko lijepo mjesto tražeći, ja i Sakvi šetali smo okolo, podsjeća mene na moje mjesto gdje sam ja rođena u Misoči, ovako isto bilo i tako bilo lijepo. I ovdje smo došli, rekao sam, ovo ćemo kupiti. I onda smo malo pomalo smo kupovali i eto, to je to. Na Nišičkoj, sad, ili smo na Crnoriječkoj, ili smo na Nišičkoj Visoravni. Mi smo negdje između, pa se ljute kad kažemo da nismo ili jesmo, ali uglavnom, eto, tu smo negdje na Nišićima, hajde recimo na Crnoriječkoj Visoravni. Da. Tako se zove Crna rijeka i ta Crnoriječka Visoravni. I na lijepo mjestu, zaista. Evo, ovdje se vidite okolo. Ovdje je riječ o velikom prostranstvu i ja sam dobio informaciju, saznao da je pod vašim, evo što bi rekli, imenom obrađeno preko 1500 duluma zemlje. Otprilike tako nekako. otprilike, i organska je proizvodnja. To što sam rekla, to je bilo ono, što bi bilo, što je važno jako. U samom dvorištu, znači vaše vile, snimio sam nekoliko, pa ćemo reći, različitih vrsta biljaka. Biljčica, jeste. Jesu to samo uzorci onoga što vi sijete? Samo uzorci, pa da je tu da se pokaže, čisto da kad ljudi dolaze da vide, jer polja su svuda. Recimo imaju u Hercegovini, tamo gdje su naši kooperanti, gdje imamo, gdje kupimo to mediteransko, a onda imamo tu svuda po poljima ove druge, imamo i po Misoči tamo lavandu, imamo nešto sadimo i ovdje, ono što može. Uglavnom, klima se promijenila, pa može i ovdje svašta. Može uspjeti nešto što i ne povjeruješ. Što nije možda prolazilo. Što govorili su Bogom da ne može, ali sada može. Može uspjeti, stvarno. Da. Mi ćemo sada, evo, izašli smo iz vile, ući u proizvodni pogon, jel? Ući ćemo tamo u, pa evo recimo gdje su naši proizvodi, čisto da vidite šta mi tu radimo. Naravno. Šta sve radimo, ući ćemo i, ući ćemo ovdje, može i ovako. Može. Može i ovako. A što miriše? Miriše. Odmah na samom ulazu. Miriše. I to su proizvodi. Evo ući ćemo otprilike gdje su, gdje uđemo mi, gdje su naši proizvodi. Jedan mali dio, evo možete pogledati. Ovako, gdje su svi, evo čisto da, gdje možete nešto pročitati. A ovo ovdje su uzorci, je li? Pa to su, jest, otprilike uzorci eterični, ovdje su eterična ulja, znači eterična ulja, razni brendovi, evo ja ću, tamo su čajevi, gore su čajevi isto, pokazat ću. A vidim, potrudili ste se i sa tradiciju malo da se očuva ovak stari kredenac, jeli? Stari kredenac, nekako mi on dođe, ne znam, koja je inspiracija, pa kad sjetim se kredenca, sjetim se nekih stvari pa napravim nešto novo. Djetinjstva, što bi rekao. Ja sam lijepo ovdje, ne priznate. Sad, tu su ti naši proizvodi. Ovo sam ja i taj gospodin koji nije trenutno tu. Ovo smo na certifikaciji 2002. godine. Smijemo li biti slobodan, pa ovako se našaliti i reći vaš najbolji proizvod je možda vaš suprug, je li? Pa vjerovatno, ne znam. Ili sam ja njegov ili on moj, ali hajde. A čija bi ova ideja za ovo danas? Da radimo. Pa nekako skupa, da se nešto proizvodi, da bi neku proizvodnju, iskreno bila je njegova, ali da bi se dalje širilo, onda je bila je moja. Da se gotovi proizvodi da bi bilo. Šapnuli su mi, gospođo Meiro, nećete mi zamjeriti da ste blizu Zlatnog pira. Jesmo, 2. februaru iduće godine, 50 godina zajedno, pa sad. I onda sad govore, teško je kako se može, ali evo mi čitav život radimo skupa i živimo skupa, a zaista. Ali vidiš šta ste postigli? A postigli smo, dakle, ovo su vam certifikati, certifikat za organsku proizvodnju, ovo je košer, imamo i košer, to je kao halal, samo što je izvoz. To su neki naši proizvodi, poklon paketi, ponovo su eterična ulja, sad je tu, tu su gotovi proizvodi. Sad ne radimo mi sami, cijela porodica radi, nas i sinovi, snaha jedna koja radi proizvodnje, radi ovo, to su razne kreme, znači vrhunske su, smilje i mortele, ima ova hranjiva, recimo, ne znam koliko vam sada da vam to ja promičim ispred očiju. Vidim. Znači, imate ti proizvoda dosta, raznoraznih. Lavanda, neven, smilje, kopriva. Gavez imate hidrolate, recimo ove cvjetne vodice koje su sve, za kosu, imaju za kosu, znači maske prirodne, što je važno naglasiti, da svi ovi naši proizvodi su potpuno prirodni, dakle, neki od njih možete komotno pojesti, evo recimo ovaj, ili ovaj, ne znam, ova krema, ništa vam neće biti, znači prirodan je 100%, ne sadrži nikakve hemikalije, niti kakve substance. Znači na krišku hljeba. Na krišku, ne bi rekao čovjek sada da se maže. Ne, ali doslovno tako, kad im su usta ili nešto kako li. Ovo su sapuni, dakle i oni su 100% prirodni, imaju ove čvrsti za kosu, razni za tijelo, nekoliko vrsta ima njih različitih, neven, cimet, menta, lavanda, piling, kamilica, ima proizvoda dosta. Sad da vas vratim malo u prošlost, šta je prvi vaš proizvod bio? Prvi je bila eterična ulja. Eterično ulje i to je eterično ulje, da vidim je li ga ima ovdje. Sad ćemo da ga vidimo. Mislim da je bilo ovdje na stolu, da sam nekom pokazala. Od čega? Eterično ulje od kleke. Od kleke? Nije bitno, nije dohvatit ću. Od kleke, smreka, kleka, smreka, neko kaže šta je smreka, e to je bio ovo, eto ga. I taj prvi proizvod koji smo mi napravili i taj prvi proizvod prodali smo ga u Ameriku. To je interesantno, zanimljivo skroz. Još sjećate tačno kada je to bilo? Sjećam se tačno, to je bilo 2001. godine. Prije 23 godine. Prije 23 godine, 2000 je početo, eto tako. Evo ja ga smijem, pa je osjeti slušaj, ja ga smijem staviti sebi na kožu, ja ne preporučila recimo ljudima koji mogu biti osjetljivi ili nešto, obično se miješa sa vodom, sa nekim uljem ili tako, ali to je bio i prodali smo ga. I eto, i dan danas se prodaje i ono što se, pa ima tu nekih vrsta, imaju oni, imate kupiti u našim radnjama, imate u Drenu, naša proizvod ima negdje u tim zdravi hrani. Sada ne reklamišem nekog tamo, ali dobro, svi ljudi znaju. Onda što je interesantno, recimo, su ovi, ovaj, i mortele ili smilje, isto jako su dobri, ljekoviti za kožu. Isto su prirodni, znači potpuno su prirodni sapuni. A svi ovi proizvodi, smijem li? Mislim, pretpostavljam, ali moram, evo, postojeći pitanje za one koji stvarno to recimo ne znaju. Ja. Oni nemaju rok trajanja. Ne. Recimo, zbog propisa moraju se staviti. Da. Recimo, na eterično ulje se stavi 5 godina, na nekim, evo ja ću pokazati. Dobro, dobro. Ništa nije bitno. Što se makne i okreni. Morate, znači... Mora se staviti. Aha. Pretpostavljam najviše radi Evropske unije. To je, vidite razne etikete, to je zbog raznih tamo kupaca koji kupuju raznih marketa. Na njemu se mora staviti, on sadrži rok trajanja, upotrebu i sve to, ali on nema roka trajanja. Znači, kad su farone iskopavali, jeste, nalazili su ulje eterično na kojima nije ništa. Dok se pravilno slaže, ništa im nije. Isto tako i sapuni i sve. Isto tako, pa dobro sapuni. Pa ja mislim da i oni kad osluše se skroz prestaje da mogu trajati ko zna koliko godina, ko mislim. Da, da. Imaju neki koji su ostavljeni pa ćemo vidjeti koliko će trajati. Traje. Ove vodice isto, šta ja znam, ne znam, imamo. Imamo mi dosta tih proizvoda. Ja, evo upravo sam, moram reći, znao sam da imate ovoliko i ovaj izbor. Interesantno je da se i ovo proizvodi u Bosni, ovdje piše PiH, da proizvode ljudi u Bratuncu to. Evo ga piše. Znači nisu neki uvozni, ništa neki su naši bosanski proizvodi. Znači ovdje imate, da biste svoj proizvod upotpunili i koristite. Pa moramo, ako stavimo svječicu, naspjeva eterično ulje i to. Pa ima da se kupuje. I radite sa našim firmama. Radimo sa našim. I sa ljudima koji nešto... Pa radi ljude, smo šiju, evo pravi ove... Naravno, sa lavandu, jel? Za lavandu pravi šiju žene ove koje recimo nisu vezene, nego su, evo, ali su lijepe, vidite kako su lijepe. Evo i ove koje su sa štampom, isto. Radi žene. Ovo je vez, ono je štampa, ovo je čisto vez sa našim... Sa strancom, aha. To je naša stranca, jesno. Biohalilović.ba. Biohalilović.ba. Halilovic. Pošto je C, pošto je Č. Nema ga, tako da je, eto. Šta ja znam, ima ti dosta proizvoda, ovi su isto vrhunski proizvodi. Gdje sve proizvodi, gdje vam je sve, recimo, proizvodnja tih? Ovo je u Podlukovima. Dobro. To nije dostupno da vidimo. Eterična ulja i to proizvodimo ovdje, ja ću vam sad pokazati. Može se to vidjeti? Može. Ovdje, pošto stalno se ide, ovo su brašna. Brašna, na jednom nekaj. I to proizvodite, jel? Proizvodimo mi brašna od naših žitarica. Ječam, raž, pšenca. Pšenca, heljta, ovo je već dvojezično napisano jer ljudi traže pa ne znaju čitati tako. Ovo je karta, za to područje naše koje je organsko, rekla sam, to su područja koja su organska označena su. Evo i ovdje na tim, jer ovdje su označene nekim gdje je naše područje, gdje se skuplja ili će se koristiti, tako da nema ništa da je van. Zna se i morate zbog certifikacije to imati. Eto. Ovdje je sad jedan dio skladišta koje je obično ono, hajde baš se sušara, znači velika sušara gdje unutra sušimo, kad sušimo ljekovito bilje, pošto je sad u toku berba, ovo vam je, ovo su ove, dok se ne stave etikete i tu, kako se čisti i sređuje žito, da. A ovo nam je deslato, da ste došli malo ranije. A moram priznati, ovo je puno veće od vesele mašine. Puno veće. To su ovi, kako se zovu, gdje se pune ti bačve, gdje se stavlja ljekovito obilje, vidite imaju dvije, uvijek jedna puna, druga je prazna. Puni se unutra, mogu je to i Mahir ispričati, puni se unutra, znači i ovdje je, eterično ulje izlazi ovdje, tu je. Eto, žao mi je što nije, desilirat ćemo i lavandu i nešto, znači ulje po sistemu teže i lakše, ono ide kroz kondenzator, ovdje po sistemu teže i lakše ulje se diže voda. Ovo je peć, dakle peć koja, tu se stvara para, odatle ide putem ovih cijevi, puno veće, drugačiji je to sistem, to je suha para koja ulazi i eto to je deslator. Ima drugi iza njega, imaju još drugi na kojim se destilira ruža, oni su drugačiji isto, skroz manji i drugačiji, mislim totalno drugačiji od ovih. A ovo je stvarno već nešto malo ozbiljnije i puno... Ovo je neki, ovdje je taj neki koji smo mi prvi, kad smo prvi počeli, malo se, evo ga. Znači on su oba u funkciji kad imamo puno posla. Znači ovo je taj prvi koji je počeo proizvoditi. Eterična ulja, 2000. Ne možemo reći kazan, ali... Ne, pa eto tako ga kažu kazan, ali on je deslato, tako se zove i veliki je. Ogroman je. A šta vam je sada recimo u ovim vrećama? Čega je sad sezona? Ovo je raž. Raž? To je raž. Ubrali su raž, pa se pakuju u ove vreće. Hoćemo izaći van. Vi nju separišete, pravite? Ja separišu, evo je raž. I gotova. Znači gotova urađena. Evo, Mahir i gospođe. Nju očisti kobanj, a opet mora malo. Ipak mora ima. Ostavne, koliko god ona sita radi, ponovo ostavne nešto. Evo vikad ima nešto. Tako, ali evo je, tako je. Ovako je čista 100%. I lijepa i dobra je, evo vidiš. Eto. Moram priznati, ovo je već... Hajde. A ono što si me pitao otkud ja i kombajn, evo ga kombajn. Eto ga kombajn i pumpa je stigla. Sad ste mi već objasnili, znači kad sam ugledao svo ovo skladište, svo ovu raž i ječan, jasno mi je zašto morate imati mehanizaciju. Pa mora se imati mehanizacija, iskreno. Znate šta, na selu za malo može, za male ako pravite za sebe ili malo, ali boga mi ako bi za veći proizvodnju, mora imati mehanizacija, treba. Smiju li ja nas ovako malo pomaknuti? Zašto da ne, evo nas mičemo se. I od buke i... Mičemo se. E sad, pitanje ovako više, znači poslovno. Kakva je danas situacija sa radnom snagom? Pa ne znam. Mi još uvijek nemamo neki poseban problem s tim. Dobro. Mada ono, možda neke struke i nešto tako. Uvijek se nešto razmimoilazi, ali ima još uvijek možda se. Ili možda što i mi radimo, pa ne znam. Pa kad negdje nešto zafali, evo nas tu smo. To bi bilo tako, od prilike bi tako bilo. Evo ja sad ako smijem konstatovati, znači kroz sam razgovor, i suprug, i vi, i djeca, jeli, evo i snahe, ne znam. Svi ste angažovani, svi ste, kako kažu, zasukanih rukava. Svi smo zasukani, jedna radi, radila je kad je došla i ona i dalje radi na svom poslu, a mi ostali svi boga mi radimo. I kad treba radimo svi, imamo unuke dvije koje imaju već 16 godina i one nam pomognu, recimo išle su par puta na sajam. Išle su na sajam, mama je imala malog bracu pa su one sa mnom i sa babom išle na u Nimberg smo išle su one, išle su sa mnom i sa mamom u Pariz isto, jer govore engleski, a morate, na sajmu mora nas biti više. Uvijek? Uvijek mora biti više, ne može najmanje dvoje, čak i troje. Jer ne može kad vam neko dođe da čeka i da se... A i poznavanje jezika? A poznavanje jezika jako. Tako da ima nas, eto radimo. Ovi mali unuci, Imranom vozi mašinu, vozi sve, ove drugi mali Džano i Almira, oni su još mali, pa tako. Ali uglavnom, eto, dječica su, pomažu. Učimo ih, učili smo svoju djecu da rade i onda učimo i te male. Nek djeca znaju da rade, pa život nosi, nikad ne znaš šta ti nosi život, zaista. Evo, vidite, jedan od razloga i zbog čega smo došli, kada smo već podavno upoznali vašeg i našeg prijatelja Halda, baš je taj dio naglasio, moraš upoznati ljude. I sad on je rekao, kako kaže, prosto naš narodni, moraš upoznati, kaže, ljude bogate, ali kaže koji ne sjede. Obične. Znači, nego ljude, kaže, koji se znoje da bi to svoje bogatstvo i opravdali i održali. Sačuvali. Ali evo, kao što vidim, znači, dobro plasirao po cijelom svijetu. Pa znaš kako? I vas i ime i Bosne i Hercegovine. I Bosnu, Boga mi, po širom svijetu smo je odnijeli i pokazali smo je na velikim svjetskim sajmovima, izložbama, na konferencijama razno-raznim. Ali eto, i to je neko, ne znam, možda neko Božje davanje da ti da na faku, a da ti tu na faku preneseš i da je nekom kažeš. Ne treba čuvat za sebe, zaista. Trebaš raditi, pričati, pokazati ljudima. Mi smo davno, 2000. godine, uvijek sam to ispričala 100 puta, bilo je nas nekoliko, pa evo recimo, ja ću kazati, profesor Tanović, gospođa Lila iz Visokog, ja, Branka, nešto je radila. Išli smo ljudima da pričamo šta bi moglo da se radi, pa svi su nam govorili, joj, pa gdje ćete vi, pa odjete tu, bez para, bez ničega, onako išli smo pričati. Ali meni je to zadovoljstvo i sve nam je bilo kad je od tih svih ljudi kojima smo pričali jedan ostao da radi. A ostajala je. I ima ljudi i dan danas koji rade, koji su radili od tog vremena i dan, još uvijek ja pričam. Poljoprivreda nije baš lagana. Organska proizvodnja je isto tako. Malo znaš kako. Ali Bosna ima usitnjen posjed idealan za organsku proizvodnju. Znači može se raditi, možete vi imati povrće, možete uzgajati povrće. Pa možete uzgajati povrće da jedemo zdravo povrće. Zašto da ne? Neko, ne znam, u vašem gradu gdje ste vi, da uzgaja zdravo povrće i ćete vi svi kupiti tamo, što nećete, 2-3 čovjeka. Voće. Ja kad odem tamo gdje je lavanda, isto je ta livada certificirana, na nju imaju šljive. Pa uzet ćemo te šljive ili naš krompir, ja sam uvijek rekla, uzmite ovaj krompir, idite kupe onaj gdje iz te komercijalne proizvodnje, vidi se, to je ogromne su razlike, jedete čisto, pa dobro, ako tamo negdje nešto mora čovjek pojest, jer ono što je nezdravo, nije zdravo, ali bar ono što možeš da se radi, da se uzgaja, da je čisto, da se da svojoj djeci, da se ostavi ta zemlja našim unucima, da je čista i da je u redu, da nije zagađena, da nije prljava, da nije... Živjet će vam i uvijek neko radi, neko živi, da se razumijemo. U svakom slučaju ja ću, moram pohvaliti sve ovo što sam vidio i evo, pred sami kraj našeg razgovora, gledajući ovu prirodu, snimio sam i ovaj top. Izmakao se ti dobro. Nije nego zvuk. A top, aha. A znači priroda ima malo, imate i prirodnog neprijatelja. Imamo ptice. Imamo neke ptice, to su neki veliki golubovi. Pa ja se možda iz djetinjstva sjećam da je ponekad negdje neki bio. Međutim, ovdje su sad jata. Puno žitarica ima. Ogromna jata i onda nije problem što će oni uzbrat svako je naše zrno 7. ili 9. kako pripada nama. Nego oni samo padnu i tako sa krilima unište sve. Vi ne možete poslije ubrat ništa. Ne pojede, znači napravi više štete nego što pojede. Pa evo ovdje Sahib je digao jedan dio livade, drugi dio su sve ovako. Oni to za 2 dana. Samo obore i onda kljucaju dole. Kljucaju sa zemlji. Recimo gdje se ovo podigne, oni isto dođu pa kljucaju, ali neka kljucaju. Mislim, neka ih ne smetaju oni, ali moraju. Zaista se moraju razgoniti jer uništi sve. Znači čitavu livadu će uništiti totalno. Prošle godine je bila njiva ovdje tu u komšiluku. Mi smo svi gledali za 5 dana, znači ogromnu su njivu, sva je polegla, kod da ste je obrali. Pa moj babo, Allah rahmetle, svirao je šargiju, mati je pjevala ko slavu. I od nas smo, naslijedili smo svi pomalo, i moja braća i svi, taj sluh. Imamo momka, mog bratića, koji svira izvrsno harmoniku, vrhunski. Tako da, eto tako. Svi smo i muzički smatrali, Saki pjeva, svira frulu, ali eto, nema ga, nažalost. E sad, evo, malo da ne ispadne kroz u našu priču, kako sad smo se dotakli te teme, to je razlog zbog ovih zvukova koje, evo, mi čujemo, možda kamera još ne čuje mikrofon, a tema je naravno u ovom trenutku upravo pjesma i muzika, zato što smo tu izbog našeg zajedničkog prijatelja koji je u tim vodama. U tim vodama, koji voli da pjeva. Eto, ja kažem, žao mi je što nema i Sakiba, pa mogli bi baš, jer i mi volimo da zapjevamo baš uz, recimo, tu harmoniku. Taj dečko kad je bio mali, pa išao u muzičku školu, dođe bi ovdje, onda sa malom harmonikom, a Sakibi sa frulom. Mi bi svira i pjeva, uvijek nam bilo veselo. I veselo nam i sad, i dođe on, i sad posviramo, mi posjedimo tamo, sjedimo pored jezera i kad ima vremena, Boga im se dje zauzeti, svira sa Harunom. Tako da, oni nemaju baš vremena puno za... Ali eto, opet se nađe, dođemo. Pa posviramo, posjedimo, popjevamo, lijepo. I možda smo zato i ostalo da smo veseli, da smo zdravi. Pretpostavljam, ako živite, ako radite ono što volite i nekim životom koji je bez nekog, ne kažem da nije stresan, Boga mi je stresan i to kako stresan, ali neki život gdje možete naći sebi oduška i gdje na brzinu, mi kad izađemo ovdje, evo, odmah dišemo punim plućima. Bračni staž je neupitan, evo tamo smo konstatovali, tu je penzija zarađena već, znači sad će 10 godina. Ja, jeste zarađena. A planirate li se u ovom poslu šta povlačiti, penzionisati, usporiti, predati mlađima? Pa šta ja znam, predano je ono, već mlađima ljudi radi, ali ne znam, pa ja sam rekla, već sam rekla jednom, ja mislim. Grahota je sačuvat znanje svoje, a da ga nekom ne dajete, da ga nekom ne pokažete. Jer uvijek neko kad dođe nekom pokažete i od ljudi koji dolaze ovdje kao gosti, kao turisti, u noći spavaju, šetaju, sjede pored jezera. Ja uvijek pričam, uvijek neko voli nešto da vidi i uvijek pričamo i pokažemo. Pa vjerujte da ljudi počnu uzgajati svoje bašte, a to je meni satisfakcija, duševno mi zaista jeste. Sakip isto tako voli, vjerovatno ćemo možda smanjiti i još nešto. Možda mi uvijek imamo nešto novo, pa nešto drugo, pa nešto više. Ali, dok smo živi, dugo imamo staža tog bračnog i dugo smo skupa. I dugo smo skupa, ali Boga mi, ne znam, različiti smo karakteri, ali eto, proživjeli smo život. Za kraj da vas pitam, to obično postavimo pitanje svojim sagovornicima na početku. Ali to obično i radimo sa onima koji su na oko vidljivi u trećem životnom dobu. Vi ste me, moja Mero, prevarili, moram priznati. I zato ću vas evo za kraj pitati kako je vaše zdravlje uz sve ovo što proizvodite, da li je doprinijelo, znači, da se tako očuvate i vitalnosti. I iskreno mi radimo puno. Mi ustajemo rano i radimo puno, ali i putujemo, vjerovatno jeste, jer i život... Rekla sam, ako radiš ono što voliš i ako znaš naći sebi neku sredinu, uvijek imamo prijatelja koji su oko nas, pričamo i smijemo se, nikad nismo neke negativne, ne znam, život nas gazi, da se razumijemo, svašta tu bude, nije bilo lako to i ovo mi nismo naslijedili ništa. Mi smo sticali nas dvoje radom, tako da je bilo svakakvih problema i financijskih i svašta, ali... Jednostavno kažete, to je život. Ja uvijek i mladim kažem i svoje djece, oni se sikiraju, nemojte se sikirati. Kad dođete do zida, ako zamislimo, jel, ovo je zid, pa ili ćemo preko njega, ili ispod njega, ili oko njega, obiđemo ga, jel tako? Da se razumijemo. Neko prođe glavom kroz zid. Pa glavom kroz zid, Boga mi je teško, taj ko prođem glavom, njega možda košta, ali može, nađe se. Za sve postoji rješenje. U životu za sve postoji rješenje. Osim za onu jednu stvar, ali za kraj našeg života, ali dobro, I što onda, gospođo Halilović, evo nas, živi, zdravi. I moram reći, evo za kraj šetamo. A to namjerno naglašavam zato što saznao sam da će biti jedna pjesma da je Meira šeta. Meira šeta. Meira šeta. Meira šeta i uvijek šeta ovako i voli da šeta. Dobro bi nama došao naš druže Halide. Bolje vas našao, sad ću otpjevati jednu pjesmu o Meiri. Hajde. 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 Hajde, hajde. Hajde da ti. Meira šeta, Meira šeta, mere, mere visokakom, mere, mere visokakom, aj Meira šeta. Zadjenula, zadjenula, ruke za pojasom, ruke za pojasom, a je zadjenula. Gledao je, dajko sa čardaka, dajko sa čardaka, a je gledao je, gledao je, gledao je. Pa joj govorio, pa joj govorio, a i gledao je. Što će Meiro, što će Meiro, ruke za pojasom, ruke za pojasom, a i što će Meiro? Ne volja me, ne volja me, majko natjerala, majko natjerala, a i ne volja me. Mlad me prosi, mladi me prosi, za stara me daše, za stara me daše, a i mlad me prosi. Da sam znala, da sam znala, da ću ljubi stara, da ću ljubi stara, a i da sam znala. Otišla bi, otišla bi u Čemer planinu, u Čemer planinu, a i otišla mi. I nabrala, i nabrala gorku Čemeriku, gorku Čemeriku, a i nabrala. Kad star ljubi, kad star ljubi, neki mu je čemerli, neki mu je čemerli, a i kad star ljubi. Kad star ljubi, kad star ljubi, nek mu trnu zubi, nek mu trnu zubi, a i kad star ljubi. Baš je lijepa. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.